Cijem beauty priča lijepa na moj način, donosi vam savjete, poklone, trikove i ponude koje ćemo vam rado predstaviti. Ja sam Lamija Karišek i danas ću vam pokazati kako pravilno koristiti buržoa proizvode. Buržoa Healthy Mix puder u sebi sadrži savršenu mješavinu vitamina C, E i B5 koji će nahraniti vašu umornu kožu i pokriti sve nepravilnosti.